U okviru aktivnosti Odjela za brak i porodicu Medžlisa islamske zajednice Kakanj održan je seminar sa radnim sastankom Komunikacija i koordinacija u timskom djelovanju uz prisustvo 20 koordinatorica iz džemata sa područja Medžlisa. Cilj seminara bio je unaprijediti vještine komunikacije i timskog djelovanja te motivisati koordinatorice za nastavak angažmana. Ovom prilikom koordinatorica i voditeljica savjetovališta Elvedina Plasto prezentirala je rad savjetovališta za brak i porodicu na području Medžlisa. Seminaru je prisustvovala i voditeljica Odjela za brak i porodicu Rijasete islamske zajednice dr. Safija Malkić. Ona je ovom prilikom govorila o temi komunikacija i misijsko djelovanje. Kroz interaktivnu radionicu o vještinama asertivne komunikacije prisutni je vodila magistrica Amra Abbas. Tokom radnog dijela sastanka urađena je analiza dosadašnjih aktivnosti. Također ponuđeni su prijedlozi te usaglašen plan za narednu godinu. Značajnu podršku odjelu i aktivnostima pruža i glavni imam Sulejman Efendija Čeliković, koji je uzeo aktivno učešće i na seminaru te uputio motivacijske poruke i konkretne smjernice za nastavak djelovanja. Odjel za brak i porodicu Medžlisa islamske zajednice Kakanj realizuje brojne aktivnosti, a na nivou Medžlisa aktivno djeluju 22 koordinatorice u džematima. U okviru redovnih aktivnosti organiziraju se halke Kur'ana i edukacije iz različitih oblasti, zatim prigodni programi povodom značajnih datuma, podrška imamima i džematskom odboru, te okupljanje i druženje žena.